Poštovani gledatelji, dobar vam večer. Tema našeg večerašnjeg presinga je povijest. Stoga pozdravljamo u našem studiju mog večerašnjeg gosta, doktora Stanka Andrića, predstojnika Hrvatskog instituta za povijest, podružnice za povijest Slavonije, Srijema i Baranje. Dobar vam večer. Dobar večer i vama i vašim gledateljima. Gospodine Andrić, na čelu podružnice instituta u Slavonskom Brodu, ako se ne varam, ste od 2011. godine. Područje koje pokriva vaša ustanova uistinu je bogata povijesnom građom. Možda za početak da gledateljima približimo osnovnu zadaću vašeg posla i vaše ustanove. Dakle, naša ustanova se zove Hrvatski institut za povijest, odnosno mi smo sastavni dio Hrvatskog instituta za povijest i zovemo se podružnica za povijest Slavonije, Srijema i Baranje. Postojimo i radimo u Slavonskom Brodu od 1996. Znači i na godinu ćemo biti u prilici obilježiti 20 godina postojanja i rada te naše znanstvene institucije. Dugi niz godina u tom formativnom razdoblju kada se ustanova izgrađivala i ekipirala u svakom smislu, nju je vodio kolega dr. Mato Artuković, a od 2012. sam predstojnik ili voditelj te ustanove, kako to službeno glasi, ja. Vi ste osobno specijalizirali, da tako kažem, područje srednjeg vijeka i to završili ste doktorat u Budimpešti, zar ne? Da, ja sam medijevist, znači bavim se srednjovjekovnom poviješću, s tim da znači, u našoj ustanovi kao i inače u institucijama toga tipa imamo stručnjake, specijaliste za razna, odnosno manje više sva povijesna razdoblja, s tim da je najčešće nekakav naglasak ipak na nešto novijoj povijesti 19. i 20. stoljeća obično privlače nešto više istraživačke pozornosti, ali kao što sam rekao, znači naša ustanova nastoji promatrati i istraživati ukupan taj vremenski okvir povijesti ovoga prostora, s tim da evo, znači to isto treba naglasiti, podružnica se prije svega bavi, kao što joj stoji u samome imenu, poviješću ovih sjeveroistočnih hrvatskih pokrajina ili područja, znači Slavonijom, Baranjom i Srijemom. Dakle, rekli ste, da približimo malo gledateljima, vaši istraživači podijeljeni su zapravo u instituciji u odjele koji istražuju određena povijesna razdoblja. Tako je, institut kao cijelina, Hrvatski institut za povijest kao cijelina je podijeljen u odjele koji su uglavnom kronološki definirani i naša podružnica je za sad jedina dislocirana jedinica u sastavu instituta, znači čije sjedište nije u Zagrebu nego i izvan Zagreba. I mi u podružnici također nastojimo, iako ne na tako do kraja formaliziran način kao što je to u našoj matičnoj kući, znači imati odjele specijalizirane, znači za antičku, za srednjovjekovnu, za rano novovjekovnu, što u Slavoniji znači osmansku povijest, odnosno povijest osmanskog perioda, zatim 18. stoljeće kao isto prekretničko, vrlo važno za slavonsku povijest, 19. i 20. Sad, naravno, nismo podjednako uspješni, da tako kažem, u ekipiranju stručnjacima za sve te odjele, dijelom iz objektivnih razloga, o kojima možemo detaljnije možda poslije još nešto reći, a dijelom i zbog ovih, kao što sam rekao, afiniteta samih istraživača. Vaš rad, odnosno vaše institucije, zabilježen je i u brojnim znanstvenim zbornicima. Isto tako javnosti ste predstavili i brojna izdanja koja obuhvaćaju povijesne činjenice ovih krajeva, zar ne? Pa, dakle, evo mi sad upravo vezano za ovu obljetnicu koju spominjem, između ostalog pripremamo jedan katalog naših izdanja, jer smo sad zapravo utvrdili da smo negdje oko 100 naslova, znači već nekih stotinjak raznih naslova smo mi u tih 20 godina objavili, različitih knjiga koje su razvrstane u nizove unutar te naše krovne biblioteke. Znači, postoje knjige koje zovemo
studije, znači to su nekakve temeljne istraživačke knjige posvećene određenoj važnoj temi. Često puta se te knjige baziraju na doktorskim disertacijama. Zatim postoje zbornici radova, najčešće vezani uz održane znanstvene skupove, odnosno simpozije. Jedan od takvih zbornika je, evo, recimo i knjiga Rijeka Sava u povijesti, znači koja se promovira ovih dana i koja... Evo, možemo malo okrenuti prema našoj kameri ovdje. Da, koja se bazira, znači, u kojoj su sabrani radovi, odnosno referati što su održani na simpoziju pod istim naslovom prije 2 godine ovdje u Slavonskom Brodu. Zatim izdajemo povijesne izvore, znači izvori, ono što povjesničari zovu izvori ili ti dokumenti na osnovi kojih povjesničari istražuju i pišu povijest. To je zapravo nekakav temelj historiografije koji ne zastarijeva, za razliku od svih naših radova, koliko god bili dobro napisani i dobro istraženi, s vremenom će zastarjeti. I znamo da, ne znam, i danas su rijetki povjesničarski radovi koji su, recimo, ne znam, stariji od 40-50 godina, koji se još uvijek koriste ili citiraju. To su zaista nekakvi klasici koji uspiju izdržati tako test vremena na duži rok. Znači, kao i svaka znanost, tako je historiografija podložna zastarijevanju jer stižu nove spoznaje, novi načini istraživanja i nove metode i tako dalje. Ali ono što ostaje su izdanja arhivskih i drugih dokumenata i izvora. Evo, kao jedan primjer, naše ovogodišnje izdanje prve knjige korespondencije Andrije Torkvata i Ignjata Brlića iz najvažnije arhivske zbirke koja se čuva i nalazi također u Slavonskom Brodu. Među ovim svim izdanjima ovdje, evo, posebno me u oči bode časopis Skrinija Slavonika. On je uvršten i u najvišu skupinu u popisu kategoriziranih domaćih časopisa iz područja humanističkih znanosti. Da, mi smo, znači, 2001. započeli izdavati časopis koji smo naslovili Skrinija Slavonika. Znači, to je godišnjak naše ustanove, godišnjak podružnice za povijest Slavonije, Srijema i Baranje, jer smo smatrali da ustanova ovog tipa mora imati glasilo takve vrste, znači u kojem će s jedne strane i naši vlastiti istraživači biti u prilici objavljivati različite radove, ali zapravo još i više gdje ćemo dati priliku nekoj široj znanstvenoj zajednici da objavljuje radove vezane uz povijest ovoga dijela Hrvatske i da zapravo kroz taj časopis onda uspostavimo različite mreže suradnje, ne samo unutar hrvatske historiografije, nego i u široj nekakvoj regiji i uopće u evropskoj historiografiji onoliko koliko možemo. Vidimo ovdje na stolu imamo dosta izdanja i ove godine predstavili ste se na Interliberu u Zagrebu. Kako ste zadovoljni reakcijama i zanimanjem javnosti za vaše izdanja općenito? Pa mi kontinuirano izlažemo naša izdanja na Interliberu već dugi niz godina u suradnji sa našom matičnom kućom iz Zagreba, a zadnjih godina također i u suradnji sa Hrvatskim memorijalno-dokumentacijskim centrom iz Zagreba. I dakle, kada je riječ o nekakvoj financijskoj logici ili računici u tome, isplativosti, tu nema nekakve pretjerane dobiti, odnosno pitanje je da li uopće možete pokriti troškove štanda na Interliberu i tako dalje iz same prodaje knjiga, ali mi nismo ustanova koja se treba prije svega ravnati prema nekakvoj logici isplativosti ili profitabilnosti, nego prije svega trebamo nastojati rezultate našeg rada, to su prije svega naše knjige, časopisi i tako dalje, prezentirati što je šire mogućoj javnosti, kulturnoj javnosti koju to zanima, a znači veliki dio ljudi